Opatija je u protekla 3 dana ugostila 650 animatora iz cijelog svijeta. Oni su se okupili na skupu Opatiji kako bi razmijenili znanja i iskustva iz područja turizma i animacije. Ovdje su animatori koji su radili po cijeloj Europi, velika većina ih je iz Italije, naravno ima ih dosta iz Hrvatske, ima iz susjedne Bosne i Hercegovine, ima ih iz Srbije, ima ih čak i iz Brazila, iz Portugala su neki. Zanimanje turistički animator zapravo je poziv kojem ne možete odoljeti. Govori nam to naš sugovornik koji ovaj posao radi već 6 godina. Kao dijete sam preko crkve par ljeta ljetao baš u Zaton i tamo sam vidio jednog poznanika iz Slavonskog Broda. Vidio sam malo kako oni rade na moru i sam to bilo nekako zanimljivo. More, oni nešto rade, pa rekao zašto ne bi ni ja. Tako je na kraju i bilo. Osim što je postao turistički animator, Juraj je ove godine proglašen djelatnikom godine u kategoriji turističkog animatora. Priznanje je to koje dodjeljuje Hrvatska turistička zajednica s ciljem podizanja kvalitete turističke usluge. Kada su me nominirali, bilo mi je predrago jer to je došlo od strane našeg klijenta iz Zatona, tako da svakako je bilo jedno prekrasno priznanje s njihove strane meni, a naravno kad je došla sama potvrda da sam uistinu i dobio tu nagradu, bilo je jedan onako prelijepi šlag na torti. Mislim da je to nama svima jedan prekrasan pokazatelj, osobito meni, da se trud, rad i upornost itekako isplati. Bernarda je nakon završetka 4. razreda srednje poželjela iskoristiti ljeto na način da nešto zaradi, a usput se i dobro zabavi. Pronašla je oglas za turističkog animatora i tako je sve krenulo, te traje već punih 5 godina. Trenutno je apsolventica psihologije, a posao turističkog animatora i rad s djecom pomaže joj i u struci. Najljepše bih ja rekla da je raditi s djecom, ali i zahtjevno. Mi nekako volimo reći animacija, ako su djeca sretna, sretni su roditelji, sretna je cijela obitelj, sretni su svi gosti određenog naselja. Ima puno predanih iskustava, ono neugodno ako se dogodi u slučaju da dijete, ne znam, se izagubi na bazenu ili izađe iz igraonice da nitko nije primijetio jer ih bude jako puno. Nije ništa strašno, u svakom naselju su svi animatori, drugi djelatnici uvijek na raspolaganju, tako da se te situacije vrlo brzo rješavaju. A da bi postali kvalitetan turistički animator, potrebno je poznavati što više stranih jezika, budući da rad turističkog animatora zahtjeva kontakt s gostima različitih nacionalnosti. Ono što je najbitnije je ta komunikacija sa gostima i na kraju taj turistički animator približava destinaciju gostu, približava sve usluge koje ta destinacija ima, upoznaje goste sa gostima i na kraju taj gost odlazi kući sa nečim, a to je doživlje. I doživlje je najbitniji, njegova emocija kad dolazi kući i kada može pričati svojim braći, sestrama, prijateljima kako je bilo u stvari u toj destinaciji. Tijekom sezone animatori su raspoređeni u 3 smjene. Iako je ovo pretežno ljetno zanimanje, radi se i zimi. Tvrtka smo koja se bavi cijelu godinu sa velikim eventima, radimo velike evente i za naše klijente i partnere u turističkim destinacijama, ali i za velike gradove. Radimo recimo ovdje u Opatiji Advent. Turistički animator traženo je zanimanje u Hrvatskoj, a prođete li iskustvo turističkog animiranja, bit ćete spremni za bilo kakav posao vezan uz komunikaciju. A komunikacijske vještine danas su bitne za gotovo svaki rad.